Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledajmo za koje to iznose večeras igramo. U ovom 98. kolu igramo za jackpot u iznosu od 5 252 939 kuna i 82 lipe. A u igri Joker jackpot iznosi 500 000 kuna. Igrajte Joker, igru koja daje najviše jackpotova. Pogledajmo večerašnje brojeve. 0 8 7 5 9 2 Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 0 8 7 5 9 2 Odigraj božićnu srećku i koristi svoju sretnu karticu prilikom kupnje, jer u prosincu čekate bonus. Evo i prvog broja, 13. Petnaest. 27 39 7 43 i dopunski broj je 38. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 7, 13, 15, 27, 39, 43, a dopunski broj je 38. Vrijeme je sada za poruke Hrvatske lutrije. Novo u Crobetu. Kombiniraj svoju igru s BetBuilderom. Crobet, sve je u igri. Osvoji do 500 000 kuna igrajući božićnu srećku. Daruje svojim najmilijima i zaželi čestit Božić i sretnu novu godinu. Hrvatska lutrija. Dodir sreće. Zamisli i igraj još bogatiji Eurojackpot. Osvoji milijunski dobitak i utorkom i petkom. Eurojackpot. Odigraj s Crobetom. Osvoji automobil Discovery i brojne druge nagrade vrijedne 3,5 milijuna kuna. Crobet, sve je u igri. Hrvatska lutrija. Pogledajmo dobitke ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Nisu pogođene ni šestica, ni dobitak 5 plus 1, ali zato su tu ostali vrijedni dobici. Čestitke svim sretnim dobitnicima. Evo što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500 000 kuna, dok šestica iznosi 5 300 000 kuna. Zamisli, igraj, doživi i ostvari. Odigraj ti Eurojackpot jer u petak igramo za 566 milijuna kuna. Sretno svima! Poštovani gledatelji, do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav! Poštovani gledatelji, u ovom 98. kolu u igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 7,
13, 15, 27, 39, 43 i dopunski broj je 38. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 500.000 kuna, dok šestica iznosi 5.300.000 kuna. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!